učimo. Mi smo mudre glavice. Mi smo mudre glavice. Mudre glavice na Tata Brado televiziji. Subotom i nedeljom od 10. I repriza od 15 i 18. Sa subotom i nedeljom. Mi smo mudre glavice. Cvijeće je ukras bašte, pčela je ukras cvijeta, a djeca puna mašte, djeca su ukras svijeta. Iako malena djeca su prepuna znanja kojeg mi odrasli nismo ni svjesni. Svojim znanjem, ali i forama i fazonima zabavit će vas mališani predškolske ustanove i vrtić Srebrenik. Ove male mudre glavice će, vjerujemo, vrlo brzo postati hit među našim najmlađim, ali i njihovim roditeljima. Radi se o serijalu u kojem će djeca pokazati svoje znanje, ali i dati neke jako zanimljive i duhovite odgovore. U forama i fazonima naših srebreničkih mališana ćete moći uživati svake subote i nedjelje u terminu od 10 sati. Repriza od 15 i 18 sati sa subotom i nedjeljom na televiziji Tata Brada. Malci će vam reći šta je to ljubav, šta rade doktori, a šta su to mišići. Vjerujemo da nećete ostati ravnodušni na ove naše mudre glavice. Da nekome pomažeš, da nekome pomažeš i ko je u nevolji i da se volimo i da se družimo. Da se dajemo svi. Da nekom nešto daš. Kad nešto nekom pokloni. Kad se družiš s nekim. Ne znam. Ajde sam još naučio, ali pitat ću babu. Ljubav je ono kad su prijatelji. Kad se s prijateljima. Volim mamu i brata. Kad nekak poljubiš i zagrliš. Kad se u nekog zaljubiš. Kad pokloniš nekom čestitku. Da im nešto nacita. Ljubav za koga volit. Sopati. Kad ima rosrofa. Kad nekog volim. I u kojoj ja je bio rođen da tad. Kad nekog voliš. Kad nekog volim, kad nekad poljubi. U ljubavu se zagrli i poljubi. Kad volim mamu i baku. Lepti ide kugla. Lepti je leti. Leptiri su insekti koji leti. To je isekat. Pa, to je iksat. Leptiri su insekti. Leti. Leptiri su što leti na nebu. Lepti je cvet. Inksat. Jedno cvijeće. Leptiri su, oni jedu cvijeće. Ima svaka vrsta njih. Sukrila. I sankti koji leti. Oblake, kad oblake na nebu. Oblake na nebu. Da, oblake na nebu. To je kad grmi. Oblak iz oblaka izlazi grmljavina i kiša. Oblak je grmljavina. Oblak je grmljavina. Oblak je nebo kako se stvorio. Oblak je kad pada kiša. Iz oblaka pada kiša. Kad pada kiša, kad pada snijeg, kad je grmljavina. Kiša. Oblaci su na nebu. Bijeli. Boj. Mišići su spojeni s tijelom. Mišići kad ježbaš. Pa to je naše tijelo. Mišići su dio tijela. Mišići su dio tijela. Mišići su dio tijela. Ne znam šta su mišići. Da radimo ježbe. Mišići su da budeš jak. Kad ježbaš. Ovdje.
u rukama. Mišići su vrsta tijela. Liječi nos, nosi pilmatir. Liječe nas. Oni nas liječe. Liječe nas. Pa, doktori su liječe nas. Ljudi liječe nas. Doktori su liječu. Doktori su što daju bocu. Daje im sirup. Daju tam vode da piju. Doktori pregledaju. Pregledaju djecu. Pomažu nama. Daju boce. Doktori su koji rade u bolnicu i za ljude i za djecu i za ljubimce. Daju boce, dobivaš inhalaciju i pregledaju te. Doktori liječe. Pregledaju. Mudre glavice na Tata Brado televiziji. Subotom i nedeljom od 10. I repriza od 15 i 18. Sa subotom i nedeljom. Mi smo mudre glavice.